kraj, ovdje u Zatonu, nedaleko grada Nina, turistička sezona ne jenjava. Brojni kupači okupirali su plitki zaljev i plažu, a roniocima nije bilo druge nego roniti u bazenu. Zar je u moru tolika gužva da se roni u bazenu? Da, u moru, u ovim terminima u moru su velike gužve, a inače Jadran je prekrasan za ronjenje, ima prekrasnih lokacija. Ovdje kod nas u bazenu, pošto radimo sa ljudima koji prvi puta stavljaju tu opremu na sebe, vidljivost je prekrasna, gužve nema, a i ovo što radimo vezano za ta početna ronjenja puno sigurnije. Ovdje doista dolaze cijele obitelji, dok je i cilj projekta ujedno i potaknuti što veći broj djece na bavljenje sportom kao jednom preduvjetu za bolji i zdraviji život, pa tako imaju priliku i isprobati roniti pod punom ronilačkom opremom, naravno sve u pratnji instruktora ronjenja. Sviđale su mi se slike u bazenu, kao da ronim u moru. Vidio sam životinje, koralje, hobotnicu. Prvo su nam objasnili kako da dišemo na ovo. Nikad nisam imala takvo iskustvo i baš mi je drago što sam to uopće pokušala. Zaton, nekada malo ribarsko mjesto, osim zbog lijepih plaža i uvala, upravo je zbog dodatnih zanimljivih sadržaja koje nudi, postao ljetno odmaralište mnogim posjetiteljima. Znači, mi smo pretežito obiteljska destinacija, većinom su to obitelji s malom djecom, takva nam je i obala, takve su nam plaže i smatram da je ovo jedan vid da upravo tu djecu, ali naravno i odrasle, zabavimo i dodatno animiramo tijekom njihovog boravka u Zatonu. Ima dosta mjesta za svi familije i to ono važno za nas koji imamo dvoje djece i uživamo bit to bit sve moguće raditi s djecama i s familijom. More je lijepo i ima mnogo sadržaja. Mogu svašta vidjeti u moru. Ribice, školjke, mogu ih skupljati. Sviđa mi se ovdje. Specifično Zatona je i to što ima malu zonu ljekovitog blata, pa smo upravo ove godine taj lokalitet hortikulturno i komunalno opremili. Isto tako u sklopu otočića se nalazi fitness na otvorenom. Cilj nam je što više našim turistima ponuditi sportsko-rekreativnih aktivnosti. A nakon aktivnog dana uz more zahtjevna će se Nepca obradovati posjetu jedinoj kraft destileriji u Zadarskoj županiji. Ovdje se mnoge vrste voća prerade u tekućinu za koju mnogi vjeruju da liječi. Turisti koji dođu kod nas, oni se u prvom redu educiraju o načinu naše proizvodnje. Kako i na koji način mi proizvodimo tu rakiju, sudjeluju čak s nama u procesima određenima. Gosti kod nas mogu probati širok asortiman rakija i likera. Od rakija ja bih izdvojio recimo u prvom redu rakiju od rogača, zatim rakiju od šljive, rakiju od dunje. Za proizvodnju se koriste tehnologijom koja je više nalik na scenu iz knjige Žila Verna nego na proizvodni pogon pića. Ovo je jedan mali destilator koji služi isključivo ovakvim destilerijama kao što je naša kraft destilerijama. Sofisticiraniji je u odnosu na onoga s kojima se radilo prije 50-100 godina, ali u biti princip proizvodnje i princip rada s takvim strojem je identičan kao i s onim starima, samo što se dobiva puno bolji i puno kvalitetniji proizvod u konačnici. A da je kvaliteta pripravaka neupitna, pogotovo ako se konzumiraju u umjerenim količinama, svjedoči i zanimanje gostiju iz cijeloga svijeta. Uglavnom su to ovu sezonu, ovu godinu, to su gosti iz daljih zemalja, iz daljih destinacija kao što je Amerika, Kanada, Australija čak. I sretni smo što možemo takvim ljudima u biti priuštiti jedan takav doživljaj jer nije uobičajen, nije konvencionalan i nije i zanimljiv. Ljubitelji sportskih sadržaja, ali i oni koji više naginju opuštanju uz lokalne specijalitete, okupirat će Zaton još idućih nekoliko tjedana. Kada usmiraju ove, započinju pripreme za, nadamo se, još uspješniju iduću turističku sezonu.